Evo ga mačka je mogu učiti. Možete. To mu neke karte. Ovo je treći dildo kojeg si dobio. Nećeš više. Kako zna koje on ima karte? Pa to je rekao sad. Veli kad igra s drugim likom uvijek pobjede, a to su ovi. Slušao, ti peričo, daj, želim pogledati ove novčiće. Žitimo nam pužiš. No, zato Nisam čuo. ovi uvijek puštaju. Oh yeah, the dragon on this got the sunglasses and a white stick. Split bastards. I'll make sure the cashiers are extra Ja gledam kako su dobro napravili, opa. The Sindacco family owns a plastics factory across town. Kod je izrezano. Man, look, don't trip. I got you. Kod da si ti prilijepili. Kako ćeš obući? Zake ga ne obučeš, nego gačama hoda. Nemam kuće tu kaj.